Točke, štekam bateriju. Ovako svijetli. Nisam baš uredno. Ovako. Otprilike. Žute, crvene, bijele. Ovo je stražnji kraj, ovo ide na prednji kraj. Prekidaže za funkcije. Certo. Treći, sve svjetli. Opet. Iz početka. Ovdje sve trepću. Aha. Prednje bijele, stražnje crvene, žute. Sve svijetle. Opet. To je tako krug. Hvala pažnje.